Evo imam izložbu, prvi put u Sisku i prvi put abstrakcije. Pozvali su me i čak su me stimulirali, da, inače sam bio malo nervozan, to su mi novi radovi, a poznat sam po figurama, u pokretu sam poznat. I malo sam bio nervozan, ali su rekli zašto ne, treba pokazati ove radove, prvi put u Sisku, pa onda prvi put i drugčiji radovi, tako da se po tome pamti. Otkud abstrakcija? Izložba se zove Oluja, to je Oluja u glavi, bila prije 2-3 godine, kad sam najedanput, uslijed kojekakvih subjektivnih i objektivnih okolnosti, promjena, svakakve šokove smo doživjeli, najedanput sam počeo raditi neki action painting koji me rješava mojih frustracija. Evo, i sad to radim i dalje i to mi je jedan novi put. Čovjek voli promjenu, došao sam u neke godine kad, zašto ne bi napravio neke promjene u životu. To je neki novi početak. Pa da, zašto? Evo, novi početak. Rekli ste vi. Jeste li uzbuđeni time? Jesam. To je kao, skoro kao hodočašće ili neki novi put ili nešto stvarno skoro, ne baš religiozno, ali nešto mi se dogodilo tu da sam morao se promijeniti. Istina. Možemo li biti toliko nepristojni da vas pitati što se to promijenilo? Što se promijenilo? O, jako banalno, preselio sam se iz Dubrovnika u Opatiju. A to je velika razlika, I tu je to počelo u Opatiji, onda je došao COVID, pa razne druge stvari. I to je sve nekako utjecalo na moju psihu. Ti razni šokovi, imamo jako velike promjene u životu, svi imamo. A meni se to manifestira na ovaj način, action painting. Kako ste se osjećali kad ste otkrili abstrakciju, taj novi način? Kako... Pa dobro, to je staro, mislim, niko živi više, ali meni je novo u mom opusu. Osjećao sam se da se rješavam frustracija, meni se nešto kupi, onda čk, izađe. To je vrlo iskreno i to je, osjećam se bolje. Nakon ovakve slike ja se osjećam bolje. Evo, hvala vam na ovom razgovoru. Nadam se da će posjetitelji prepoznati. Ja se isto nadam da će posjetitelji doći, a onda se nadam da će i prepoznati. Hvala vam. Hvala vam. Ova izložba znači veliki povratak slike i slikarstva u Gradsku galeriju Štrigl. Mi smo unutar galerije odmah postavili tu dvojaku programsku koncepciju, dakle da pratimo to Štriglovo, Štajnerovo nasljeđe ostavljeno gradu, dakle i u mediju slike, i u mediju skulpture, i u mediju grafike, tako da ovom izložbom upravo potvrđujemo to Štriglovo nasljeđe. Meni je izuzetno drago da smo koncepcijski se odlučili na apstraktnu sliku, dakle već dugo nismo imali samostalnu izložbu nekog umjetnika, a da je ta izložba u potpunosti apstraktna, da se radi o posve recentnom aktualnom ciklusu koji je nastao tijekom 2023-2024. godine. Tako da evo, napokon imamo vidjeti u galeriji jednu cjelovitu izložbu novonastalih radova Duška Šibla i naravno zaključujemo godinu sa opet ovim našim suvremenim aspektom, dakle smatram da zaista jedna gradska galerija mora njegovati to umjetničko nasljeđe 21. stoljeća, podržavati suvremene umjetnike i producirati nove radove, tako da ćemo godinu zaključiti izložbom Zorana Pavelića, dakle ovog našeg post gorgonaša, kako ga svi vole nazivati, dakle jednom konceptualnom izložbom. Tako da vjerujem da će Siščani i svi iz okolice Siska imati priliku uživati u umjetnosti u Gradskoj galeriji Štrigl.